Deveto kolo premijer Hrvatske lige donijelo nam je sve ono zbog čega volimo ovaj sport. Napete mečeve, puno borbenosti, odličnu atmosferu i hrvanje na najvišoj razini. Prvi susret devetog kola hrvao se u petak u Brezovici, gdje je hrvatski dragovoljac ugostio vodeći Sesvetski kraljev. Gosti su još jednom potvrdili odličnu formu i slavili rezultatom 7-3 uz uvjerljive pobjede Osmanovića, Lončarića, Luburića, Habeka, Rebića, Klarića i Jetlingera. Za hrvatski dragovoljac pobjede su upisali Radičević, Blašković i Celiček. Drugi susret devetog kola odhrvan je u subotu u dvorani prve osnovne škole Petrinja, gdje su snage odmjerili Petrinja i Vindija. Vindija je u dramatičnom dvoboju upisala pobjedu rezultatom 6-4, a ekipnoj pobjedi pridonijeli su Lošonc, Žugec, Ratković, Benko, Ljubić i Fodor, dok su pobjede za Petrinju ostvarili Matković, Vidović, Šimatić i Puklavec. Posljednji susret devetog kola hrvao se u nedjelju u dvorani Pešćenica, gdje je Zagreb ugostio ekipu Sesveta. Susret je bio iznimno napet i završio rezultatom 5-5, a Zagreb je na kraju slavio zahvaljujući boljoj penalizaciji 24:23. Pobjede za Zagreb ostvarili su Koščević, Lizatović, Zovko, Tomislav i Josip Hadar, dok su za Sesvete slavili Kojić, Čurić, Đok, Miličević te Filip Huklek. Nakon odrađenog devetog kola stanje na tablici je sljedeće. Na prvom mjestu i dalje je Sesvetski kraljevec sa 16 bodova, odmah iza njih nalazi se Vindija s 14, dok Zagreb drži treće mjesto s 12 bodova. Sesvete su četvrte s 8 bodova, Petrinja peta s 4 boda, a hrvatski dragovoljac još uvijek je u potrazi za prvom ovosezonskom pobjedom.